Bosch, tehnologija za život. Kad su gradili ovu prekrasnu modernu obiteljsku kuću, investitori su tražili da im grijanje bude energetski učinkovito i ekološki prihvatljivo. Kuća je izvrsno izolirana i koristi podno grijanje koje je niskotemperaturno. Pri planiranju brzo je odluka pala na dizalicu topline. Upravo je dizalica toplina ono tehničko rješenje koje koristi obnovljivi izvor energije koji je ovdje beskonačan jer se radi o dizalici na bazi zrak-voda. Naime, dizalice topline se dijele u tri grupe: zemlja-voda, voda-voda i zrak-voda. Ove prve koriste toplinu iz dubine zemlje ili veće zemaljske površine. Za dizalice topline voda-voda koristi se voda iz bunara, a za korištenje treće grupe ne trebate nikakve posebne uvjete na terenu. Prema istraživačkoj agenciji BRG u Hrvatskoj se ugradilo preko 80% dizalica topline na bazi zrak-voda, upravo zato što je zrak sve prisutan. U Hrvatskoj je ugrađeno negdje oko 2000 komada dizalica toplina prošle godine. Ako bi to usporedili sa susjednom zemljom Slovenijom, tada moramo reći da se tamo ugrađuje čak 4 puta više dizalica topline nego kod nas. Vjerujemo da će se broj ugrađenih dizalica topline i kod nas povećati, jer riječ je o sustavu s niskom potrošnjom energije i velikom učinkovitošću. Ovo je vanjska jedinica u sustavima grijanja dizalica topline, koja okolni zrak koristi za prijenos energije u unutarnju jedinicu. Energija iz zraka koja se akumulira služi za dogrijavanje plina koji cirkulira, koji je podhlađen. Ta energija se sa tim plinom prenosi na unutarnju jedinicu, a sa unutarnje jedinice na vodu u sustavu grijanja. Nekadašnji sustavi znali su biti bučni. Buka je kod ove dizalice topline na 30 do 40 decibela. Čisto za usporedbu, ptići je pjev na razini od 50 decibela. Ovdje imamo slučaj, objekat je neto stambene površine 200 metara kvadratnih. Za ovaj objekat je odabrana dizalica topline 11 kW snage. U ovom sustavu koristi se znači za zagrijavanje objekta i za zagrijavanje sanitarne tople vode. A evo kako izgleda srce cijelog sustava. U ovoj kotlovnici, kako vidite, nalazi se unutarnja jedinica sa upravljačkom regulacijom koja optimizira rad ove cijelog sustava grijanja. Imamo spremnik tople vode, budući da trebamo svaki dan za tuširanje, za pranje ruku i za eventualno druge stvari toplu vodu. Imamo pumpnu grupu koja upravlja opet sa solarnim kolektorom, dakle ona prenosi sa krova tu energiju u pripremu tople vode. I imamo jedan pufer koji osigurava da dizalica toplina optimalno radi i da ne takta. U ovakvom sustavu energiju koju trebate za grijanje cijelog objekta dobivate 25% iz struje, a 75% je obnovljivi izvor. U ovom je slučaju dodatan benefit što je sustav povezan na solarne kolektore na krovu kuće. U ovom sustavu je implementiran Solar Insight, patentno zaštićen algoritam po kojem radi cijela ova automatika, gdje automatika prepoznaje da li je sustav grijanja u indirektnom ili direktnoj podršci grijanju. To znači da sustav kaže kompresoru da ne treba raditi kapacitetom od 70 do 80% za sunčanog dana, jer će solarni prinos pomoći sustavu grijanja, pa će biti dovoljno da on radi na 30 do 40%. Neovisno koliko je vanjska temperatura, ako je sunčan dan, sunce samo po sebi ima strahovito veliku energiju. Kolektori su napravljeni da tu energiju apsorbiraju uz bilo koje vanjske uvjete temperature. Naravno, ako je oblačno, neće biti prinos te energije. Znači, za primjer današnjeg dana, gdje je sada vanjska temperatura -3 stupnja Celzijusa, mi sada iz solarnih kolektora dobivamo nekih 40 do 45 stupnjeva koje možemo plasirati u spremnik tople vode, gdje u tom trenutku dizalica topline, to jest kompresor, nije potreban njegov rad da bi se zagrijavala sanitarna topla voda. A ovakav pametan sustav omogućuje da se uz manje angažirane energije dobije čim više električne energije, a posljedično tome i toplinske. Korištenjem ovakvih sustava pridonosite energetskoj efikasnosti i dekarbonizaciji planeta,
ne trebate platiti priključak plina ili unaprijed skladištiti gorivo poput ulja ili drva, a ako je dobro podešena, dizalica topline se lako održava. Sve su to razlozi zašto bi ovakav sustav grijanja trebalo ozbiljno uzeti u obzir.